A sad vratimo se malo u školu naših starih. Lijepo je, kažu, ići u korak s vremenom. Ali isto tako je lijepo i korisno kad kada stati, okrenuti se i pogledat nas. Gledajući tim pogledom izbliza vidimo detalje. Ali ako malo pogledamo izdalje, onda vidimo global, vidimo cjelinu. I kad je govor u pitanju o ovome gradu, kad je pitanje o Dubrovniku, onda ta cjelina iz naše prošlosti je takva, činim se, da je nije bilo nigdje tako blizu, a niti dalje. Da je bila takva da je teško i u današnje doba dostići tu taj nivo kulture i dostići taj nivo dobrote, humanosti, ljudskosti kao što je bila. Ovih dana smo slušali i gledali jednog gospara koji je opisao, ali iz naše arhiva je našao dokumente u kojima se govori o pogledu na Dubrovnik iz dubrovačkog zaleđa. Pa je nađeno puno dokumenata i ugovora u kojima stoji da su dubrovački gospari, trgovci i zanatlije i zaleđa pozivali i dobavljali mladiće, djevojke ili odrasle ljude sebi u službu, na rad, ako su bili stariji, već odrasli, ili ako su bili mali, na naukovanje i na učenje. I kad se čitaju ti ugovori, na što su se oni obvezivali prema tim mladim ljudima, to je zapanjujuće za ovo današnje vrijeme. Danas više toga nema. Naime, u sve ono što se jedan majstor obvezivao dati svome naučniku, naglašeno je napose da ga je dužan poučavati u dobrim manirima, u skladnom i pristojnom vladanju i naučit ga svemu što je dobro i vratit ga da to što je primio širi i govori dalje. I druga stvar, stvar humanosti. Kad je taj mladi čovjek izučio zanat, onda je taj gazda, taj meštar koji ga učio, dao mu na kraju diplomu, isplatio mu sve ono što je on radio, kako je već to ugovor ustajalo, a onda mu dao alat i sve što je potrebno da taj mladi čovjek samostalno počne raditi i zarađivati. Danas u ovaj grad isto tako dolaze ljudi sa svih strana i mladi ljudi iz Hrvatske koji tu nalaze posao, nalaze rada. Je li oni dobiju to isto što su dobivali oni mladići koji su dolazili iz zaleđa, a to su stoljeća 14., 15., 16. Je li oni odlaze sa tim istim alatom i zanatom što su ga naučili u svoj kraj natrag, da mogu nastaviti tamo gdje su i rođeni, ali s naučenim znanjem, lijepim dobrim manirima i lijepim uljudnim vladanjem. Ponavljam ono što sam rekao na početku, potreba je i nama danas vratiti se malo unatrag, prelistati tu našu staru povijest koju je dobrim dijelom prašina prekrila i pokušati vratiti onu kvalitetu ljudstva, onu kvalitetu i kršćanstva, kad je govor, što nas je Sveti Vlaho naučio, i na taj način i danas svjedočiti ono što je Dubrovnik nekad bio. Evo, želimo da takav Dubrovnik kakav je bio, da ostane, ako je moguće, makar je teško, da nadiđe ono što smo nekad znali i nekad umjeli. I tako ovaj grad sačuvamo kao zaista ono što su ga davno nazvali kao hrvatskom Atenom. Mjesto
gdje se sve lijepo čuje, sve lijepo uči i gdje se skladno i lijepo s drugim ljudima živi. Ovo nam je ostavio sve u amanet Sveti Vlaho. On je to donio k nama kad je izabrao ovaj grad za svoj grad i želimo i molimo Svetog Vlaha da nam pomogne sačuvati ga i neoštećenog, ne manjeg, ne lošijeg, ne slabijeg, predati generacijama koje dolaze iza nas. Neka nam u tom pomogne Sveti Vlaho i živio nam Sveti Vlaho.